je srce vrata, pa će kroz njih svjetlo proći, puno sunca, puno zlata. Dodirnuće hladne kutke po kojima teče lava, probudit će smrzle vrutke u kojima glazba spava. Moli, moli, samo moli, molitvom se srca čiste, moli, moli, uvijek moli, molitvom se misli bistre. Hvala Isus i Marija. U današnjoj emisiji imam dragog gosta, patra, to je svećenik Petar Ljubičić. Bog vas živio, Petar. Emisija će govoriti o Međugorju, videnjima. Ja mislim da pravo da vam i vama dajem riječ. Vama, gledalci emisije Pot po ti, poželim dobar prijem emisije. Molim vas lijepo da se predstavite ukratko našim gledalcima emisije Pot po ti. Drago mi je da mogu sve slušatelje i gledatelje ove emisije pozdraviti ovdje na ovom svetom mjestu u Međugorju. Ja sam fra Petar Ljubičić, hercegovački Franjevac. Rodio sam se prije 63 godine u jednom malom mjestancu blizu Tomislavgrada. Kako je bilo vaše djetinjstvo kad ste živjeli kao dijete? Moji roditelji kad su se uzeli 1941. godine, onda 6 godina nisu imali djece. Znam da je majka jako puno patila zbog toga, jer je mislila da će ostati bez djece. Pokojni mi je djed pričao da je često molila: Bože, ako mi dadneš djecu, prvo dijete koje mi dadneš posvetit ću ja tebi, neka bude tvoje. I tako je poslije majka rodila 10 djece, ja sam bio prvi. I eto, postao sam Franjevac hercegovački. Saznao sam da ste kao dijete već želi postati svećenik, je to istina? Da, otkad znam za se, stalno me ta želja pratila, ja želim biti svećenik. To je moje zvanje. Ništa me drugo skoro nije zanimalo. I tako sam se spremao kroz čitavi život. Te prve godine su djetinjstva. Tko je u vašem životu imao značajan utjecaj na vaš duhovni put? Pa, jer mi je obitelj duboko katolička i kršćanska, tu sam primio ove prve spoznaje o vjeri o Bogu. Onda smo imali jako dobrog župnika, fra Vladu Vlašića, koji je bio zaista čovjek sveta života i koliko čujem od drugih da je Bog preko njega čudesne stvari činio. Jednostavno to me je tako oduševilo, a pogotovo propovide, recimo misije koje su često bivale u župi. Ja sam se gledao to kao poučen propovednika i onoga koji će nastaviti ono djelo za koje je Krist umro i uskrsnuo. Molim vas da predstavite Međugorje, Križevac, Dojdo ukazivanja i crkvu u Međugorju i vjerovatno u našoj emisiji Pot po ti, ne samo preko čitave Slovenije i preko katoličkog web sajta RKC Slovenačkog nas prate i u inostranstvu, tako da bi možda i njima malo opširnije ovo kazali. Govoriti o Međugorju danas znači govoriti o jednom velikom događaju, o jednom čudu. Zaista sama riječ Međugorje znači za mnoge ljude čudo, jedno mjesto molitve, i to ne intenzivne, prave molitve. To je mjesto velikih obraćanja. To je mjesto gdje se ljudi susreću s Bogom, gdje Boga nalaze, a tražili su ga možda jako dugo. Mnogi znaju reći da je Međugorje za njih mjesto gdje su našli mir, gdje su naučili moliti srcem, gdje su shvatili što je to sveta misa, kako je to najveća najsvršenija molitva na ovoj suznoj dolini koja se diže prema nebu. Jednostavno, Međugorje je za mene jedna oaza mira, oaza ljubavi, jedna oaza gdje se Bog susreće i gdje se dolazi i sasvim drugčiji kući odlazi. Brdo ukazanja. Recimo, poznam mnoge hodočasnike koji su čudesne stvari na Brdu ukazanja doživjeli. Kažu da su prvi put tu molili srcem, da su prvi put doživjeli da Bog sluša njihovu molitvu, da je uslišava i da oni postaju, tako rekući, drugčiji. Znam osobe koje su iz Amerike bolesne bile, dolazile i samo im je bila želja biti na tom mjestu gdje se nebo otvorilo i da nam je Bog poslao svoju majku da nas pozove da se obratimo
i lakše tako spasimo. Posljednji moj Križevac. Križevac isto je mjesto. Interesantno je da je Gospa rekla, Križevac je bio u planu Božjem kad su ga radili prije toliko godina, 31. godine, čini mi se, u čast 1900. obljetnice Isusove smrti. I Križevac je zaista mjesto koje nas posjeća na to, eto, kako Isus nosio križ i na njemu umro da otkupi, spasi čitavo čovječanstvo. Poslije imamo crkva Svetog Jakova i vjerovatno je Sveta Misa vrhunac kršćanstva. Interesantno je da je ova župa izabrala Svetog Jakova kao zaštitnika. I mislim da je to jedina župa u našoj biskupiji da ima Jakova Svetog kao zaštitnika. I to je nešto znakovito. A on je zaštitnik od očasnika. On je prvi apostol koji je dao, prolio svoju krv za Isusa Krista. Dakle, prvi učenik je to koji je Isus uzvratio iz ljubav koju on iskazao nama i iskazuje još i dan danas. Sve se na neki način ovdje splelo i Bog je to svima u svom planu i zato me lakše prihvatiti zašto je baš Gospod odabrala ovo mjesto. Interesantno je poznam jednog slikara tu koji je nekoliko godina prije naslikao Gospu na crkvu. I on je jedan slikar obični, nije to nikakve škole završavao. I on je rekao, kad sam ga pitao, jesi ti imao ikakvu ideju, misao, ili ti neko to rekao, naslikaj Gospu, jesi šta slutio da se Gospa tu ukazati za koju godinu? Ne, ja sam to slučajno samo naslikao. Tako da je ta slika otišla kod mnogih obitelji, svima je bilo kao znak jedan, evo vidiš, Bog se tim čovjekom poslužio da nam najavi da se tu nešto čudesno zbivati preko ukazana Gospe. Kakav je vaš pogled na međugorska događanja? Međugorje je ušlo u moj život zaista u trenucima kad sam baš posebice djelovao u jednoj župi tu susjednoj 33 km daleko. Ja sam uvijek se zanimao za ukazanja, čitao sam knjige. Upravo sam tih dana čitao knjigu o ukazanjima Gospe Lourdes i Fatimi. I onda sam u jednom trenutku mi je dolazio kao pomisao, pa zašto Bog ne bi našem hrvatskom patičkom narodu iskazao tu milost i poslao se majku. Nekoliko dana iza toga župnik mi kaže, pa znaš da se Gospa ukazala u Međugorju. Ja nisam mogao biti prvih dana tu, jer sam imao pripremati krizmanike za svetu krizmu. To su bili već dečki i cure, drugi, treći razred srednje škole. Kad sam četvrti dan došao i prvi put se susreo s vidjevcima, bila je to Vicka i Ivanka. Meni je bilo jasno da je Bog tu na djelu. I evo danas je 28 godina i 1 mjesec i 2-3 dana, dakle više od 10.000 i 320 dana kako se Gospa ovdje ukazuje. Jednostavno, od tada, prvog dana danas, ja još nisam nikad dobio tu sumnju, da mi je došla sumnja da li je Gospa tu ili nije. Vjerujem čvrsto po ovim svim čudesima, obraćenjima, ispovjedima i svemu što se ovdje događa, da je Bog ovdje na njemu. Da je Bog nam ovdje pokazao, dao, otvorio, tako rekući, ovo milosno vrelo i kogo dođe može se obrati, može se obratiti i može Boga doživjeti i nositi ga svoje kući i s njim živjeti. Ja bih vas zamolio da na našim gledateljima pišete sve međugorske videoce. Što o tome mogu reći, recimo, Mirjana je jedna od njih najstarija. Ona je u Sarajevu studirala, zapravo išla u gimnaziju. Ona sama mi kaže da ona nije mogla nikad u snu zamisliti da bi ona imala tu sreću da se Gospa ukazuje. I kad je došla ovdje svakog ljeta, tu se družila sa svojim prijateljima, kolegama. I kad je Ivanka i ona zajedno su šetale i kaže, kad su vidjeli prvi dan nešto slično Gospi, Ivanka je rekla, pogledaj gore nama do Gospi. Kaže, ona pa nije mi htjela gledati. Ma posjetno, kaže, tamo smo mi zaslužili da mi vidimo Gospu. Ma daj, molim te, pogledaj, pa ne moraš ti vjerovati ili misliti, možda ja haluciniram. Kad sam pogledala, kaže ona, meni je bilo jasno, pa to ne može nitko drugi nego Gospa. To je bila jedna bijela silueta i koliko se moglo vidjeti, to je više od skoro pola kilometra bilo, zagledati dole ispod na vrhu ukazano, da je to bilo jasno, evo, to je ne može nitko drugi nego Gospa. Bila jako presretna
i oni su to zadržali za sebe. Dakle, Mirjana je gledala samo 1,5 dana Gospu redovito. Onda se uz kazne prestalo. Kaže sama Mirjana, zadnje ukazanje je trebalo skoro sat vremena. Gospa je davala savjete, govorila joj da će ona imati jako puno poteškoća i muke kad joj se ona prestane ukazivati. To je Mirjana jako govorila više puta. Da je ona imala osjećaj kad dođe to vrijeme ukazanja, ona čeka, moli, Gospa ne dolazi. Da je proživljavala teške traume, potištenost, ono što smo rekli danas, depresija, depresivna stanja, ali izdržala je, kaže, molila sam se i za toga i sada ona ima svakoga mjeseca u drugoga u mjesecu isto ukazanje. Prije vidjela samo srce, a to je daleko dublje i veće ukazanje nego vidjeti svojim očima. Gospa joj tu daje i poruku, jednostavno poziva nas da ovo vrijeme koje nam Bog darovao prihvatimo kao vrijeme milosno. Da ga iskoristimo za svoje osobno obraćanje, izgrađivanje, za rast u vjeri, nade, ljubav. Vicka je vidjelica koja je isto vidjela Gospu. Ona je jako puno trpjela onih prvih godina. Kao da je trpjela za svećenike i za hodočasnike koji su tu dolazili. Ona je znala biti u komi ne samo nekoliko sati, već polovicu dana, dan, pa čak i 48 sati. To je 2 dana i 2 noći. Imao sam prigode biti tu kod nje s drugim hodočasnicima, svećenicima, dok ona u komi leži. Nije se moglo znati je li ona spava, je li mrtva, ili živa. Čak sjećam, jednom sam bio zajedno sa pokojnim Andrijskom Franjićem, nazočan. Kad bi došlo vrijeme ukazanja, ona bi jednostavno ukazanje imala. Vidjeli smo kako nam miga u ustima, nismo čuli nikakvu riječ. Ukazanje bi znala trebati 5-6 minuta. Onda se obično za toga ukazanje ona probudi, a nekad ostane dalje u komu. Onda je Gospa rekla, evo, moj se sin sad osloboditi, nakon 4,5 godine toga stanja Bog je oslobodio. Još se zaboravio reći da preko Mirjane Bog nas zove, da mi molimo za sve oni koji nisu još upoznali Božju ljubav. Interesantno je da Gospa nikad ne kaže nevjernici, ateisti. Zapravo želi reći, svi su ljudi moja djeca. Ali razlika je samo u tom što neki Boga ljube, upoznali su ga, s njim žive, a neki još nemaju toga dara. Dakle, naša je dužnost, naša je obveza da im pomognemo da li Boga upoznaju. I zato Gospa moli sve, ja molim vas koji me slušate i gledate, da molite za obraćanje svi oni koji se nisu još otvorili Božoj ljubavi i nisu je upoznali, da je upoznaju. Velika je milost sreća da ja pomognem nekomu da nađe Boga, da nađe svoj spas i svoju vječnost. Vicka kaže da Gospa nam veli uvijek da mi iz Božje ruke primamo sve što nas nalazi. Ma nije Bog taj koji nam šalje patnje, boli, muke, križeve, nego On prepušta nekad pojedini križ, a nekad nam drugi natovare križ. Nekad smo sami mi sebi križ, a možda i drugima, i treba biti tako mudar i razuman, pa taj križ prihvatiti pa ga nosi sisa. Zapravo Isus nam je primjer. Ako je On uzeo križ i On nam rekao samo pomoći križa ćemo uskrs slavi i uskrsnuću, onda kad čovjek prihvati križ, a s radošću nosi ga, onda to više nije križ, nego milost, nego radost. Što se tiče Jakova malog, on je bio najmlađi. I interesantno je kako on kao dijete doživio ta ukazanja. On je bio radostan, potiče iz siromašne obitelji, otac tu nije živio, mama je se jako patila i mučila, tako da je zaista za njega bio veliki dar i milost samo ukazanje. On nam kaže da Gospa zove nas da se molimo za obraćanje trpkih vješnika. Ma svi su oni vješnici, dakle kad molim za obraćanje vješnika, molim zapravo i za sebe i za čitavi svijet. Ivanka je gledala Gospu oko 4,5 godine. Interesantno je zadnjem ukazanju koje je imala trajalo 45 minuta.
kad je Ivanka imala zadnje ukazanje, trajalo je 45 minuta. Gospa je rekla, ovo je moje zadnje redovito ukazanje tebi, Ivanka. I s Gospom je govorila puni 45 minuta. Ona kaže da je to tako brzo prošlo. Jer zaista kad smo mi već u vječnosti i kada vječnost kod nas počima, onda to više vrijeme ne igra nikakvu ulogu. I onda je Gospa pitala, želiš li, imaš ikakvu želju da ti ispunim sada? Evo kad sam kod tebe ovako dugo i kad se prestaje redovito ukazivati. Imam, kaže, želju, žela bih još vidjeti pokoji put svoju majku. A mama je umrla 2 mjeseca prije od astme, nego što se Gospa počela ukazivati. I kad je vidjela, ugledala svoju majku, to je već bio 4. put da je Gospa pokazala majku koja je u raju. Majka je rekla, sinko moj, ja sam ponosna na te. Imala si milost, imala si veliki dar da si gledala nebesku majku. Poslušaj Gospu što ti kaže. Ja želim, ja te čekam u raju. Kaže Ivanka, to je zaista milost dar. Potvrda da naš život se nastavlja i da nas čeka onaj vječni blaženi život za koji živimo. Mislim da su ova ukazanja baš mnogima pomogla da svrate pozornost na vječnost. Da mi nismo prolazna bića, istina ovdje na ovoj zemlji, ali da živimo vječno. I da nas iz ovog života čeka onaj vječni blaženi život, za koji se isplati živjeti, u koji se isplati vjerovati. Jer taj život će trajati bez kraja i konca. Što se tiče Ivana, Gospa nas zove preko njega da molimo za mlade i obitelji. Praktično preko Marije, preko koje daje redovite poruke mjesečne. Prije je bila svakog četvrtka. Dakle, mi vidimo koliko je danas obitelj u krizi. Da se mnoge obitelji raspadaju. Zašto? Zato što ne mole, što se istinski ne mole, ne čitaju Sveto pismo i ne hrane se milostima Svete mise. Samo jednom je Gospa rekla, u jednoj poruci, svaka obitelj mora moliti obiteljsku molitvu, čitati Sveto pismo i slaviti Svetu misu. Kad nam to nebo kaže, nebeska majka, onda mislim da bi to trebali uzeti srcem, o tome razmisliti. Ja sam uvjeren, obitelj koja se redovito moli, ide na misu, čita Sveto pismo i živi to. Nema toga tko može dovesti u pitanje njihovu ljubav i njihovu vjernost. Mislim da ovo, dragi slušatelji i gledatelji, puno pomaže. I kažete i drugima, kad vam se neko potuži ili kad vas pita što mi je činiti, moja obitelj u krizi ili moja se obitelj raspada. Vratimo se Isusu, Bogu, Gospi, vratimo se molitvi, sakramentima, Svetoj misi, Svetom pismu. I to je rješenje, to je ozdravljenje naše obitelji sve. To bi bilo milošno. A kako vi vidite Vidovce? Ja, ovako. Ja kad sam u početku došao, kad sam, interesantno je to, dobro je da spomenemo, ne znam da sam to ikad, ne znam se li pisao tamo ili drugima govorio. Prvi dan kad sam došao provečer, pošao sam s jednim svećenikom i sreli smo Vicku Ivanku. A ne znam, jeste imali prilike vidjeti Ivanku, ona je bila tako lijepa kao anđeo. Ja sam vidio dosta lijepih bića, ali čini se da mi nijedno biće nije bilo tako lijepo kao Ivanka, kad sam je vidio, kad sam došao ovdje u Međugorje i kad sam čuo da se Gospa ukazuje. Onda je ovaj svećenik bio jako iskren, otvoren, jer me je rekao, Ivanka, je li Gospa tako lijepa kao ti? Moj velečasni, o čemu pričate? Kad biste vi imali sreću vidjeti Gospu, onda bi zaista želi radi. To je neopisivo, kaže. Nema tih riječi, one su se mašne da dopisale kako Gospa izgleda. I da su tako rekli, pitao što mi mislite biti, pa mi ću biti časni tako. Ja sam rekao, neka malo, nemojte se prenagljiti, vidjet ćemo to, treba za to puno moliti. Koje su međugorske poruke? Ja, Gospa je se ukazala ovdje kao kraljica mira. Interesantno je da sam ja, čitajući knjige, otkrio da se Gospa na svakom mjestu ukazuje pod jednim određenim imenom. Kad se sjetimo Fatime, Lurda, Lurd bezvezno začeće, ja sam bezvezno začeće, Bernadeta nije uopće znala, shvatila šta je to bezvezno začeće. Ja sam Gospa od Ruža, Fatime,
I tako dalje. U Međugorju, kad sam ja rekao vidiocima, daj, pitajte Gospe kako se naprstila. Nakon nekoliko dana dolazi na papiriću, pitali ste, ja sam kraljica mira. Zašto kraljica mira? Pa, je li šta potrebnije danas jednoj osobi, jednoj obitelji, ovom društvu, čitavo čovječanstvo mira? Sve može čovjek imati, ako mira nema ništa. Ali jasno mi zašto je baš Gospod tako rekla. To je najveća vrednota za koju se isplati živjeti i sve žrtvovati. Prvi dan kad se Gospod ukazala sa Isusom na rukama, u krilu. Time je žele reći sve što žele reći. Želite li imati mir? Ja kao kraljica mira donosim vam mir. To je moj sin, to je Isus. U njemu imate mir, u njemu imate radost, sreću, rješenje svih svojih problema, svih poteškoća i vječni spas i vječnu sreću. Tako reći. Dakle, glavna poruka je poruka mira. A do mira ću doći ako ja Bogu povjerujem, čvrsto njega vjerujem. Ako se obraćam, dakle, obraćam se i kažem, Bože, bez tebe ne mogu, ja se odlučujem za tebe. Ako molim srcem i ako pokoručim, ako se odričem svega što mi smeta, jednom riječu, ako ljubim Boga iznad svega, je brata i sestru kao sebe samog. To je, mislim, srž onoga što nam Gospa ovdje već 28 godina, još nekoliko, evo dana, nebrzano ponavlja. Mir do mira dolazi svakodnevno braćenje, čvrstom vjerom, molitvom srca, pokorom, činići pokoru, posljeći, odreći svega što mi smeta i ne da budem zaista čovjek evanđelja, mira i bratske ljubavi. Znači, ako ljubim Boga, ja se obraćam, ja molim, ja činim pokoru. Prije nego nešto kažemo o tajnama, bi možda koju reč ukazali, vjerovatno se sjećate i pokojnog Slavka Barbarića i mislim da je i pravo da nešto u njemu kažemo. Slavko je bio moje godište, dakle 46. godište. Samo nekoliko mjeseci star. Ja sam rođen u listopadu, on je, ne znam, u ožujku, sad mi je bitno. Bili smo kolege, može se reći, od prvih dana. Slavko je jedna izuzetna osoba. Jako sposoban, nadaran, za jezik i za sve. Duhovna osoba. Što god se njemu kaže, uvijek je to malo. On je bio neumoran u govorenju hodočasnicima, u pomaganju, u rješavanju njegovih poteškoća i problema, u molitvu, pisanju. On je svaki dan išao na brdu ukazati, na križevac, tako da sam ga ja pitao nekad, pa dobro, za čije grijehe ti toliko pokoru činiš? Ja želim moliti za sve hodočasnike. Kaže, ako ja ne odem na brdu ukazanja ili na križevac jednom danu, mi nešto manjka. Ja kao da sam nešto izgubio. I nećete vjerovati da sam ja, eto, ne htijući, njemu prorekao prije 2 mjeseca što se dogoditi. On je bio u Barniju, svake godine išao tamo u Rujnu. I došao je u nas, imaju Fuldi, jedan veliki molitveni susret, i došao je kod nas na kavu. Kad sam ja vidio kako je izmoren, ispaćen, a ja sam bio u Njemačkoj 8,5 godina. Da sam rekao, Fraslavko, ostani ovdje, ja idem u Međugorje. Ne mogu ja tako djelovati, raditi, govoriti kao ti, ali nešto slično mogu. Barem odmori se tu mjesec, 2 koliko trebaš. Ako to ne učiniš, ili ćeš u diku nebesku, u raj otići, ili ćeš možda zviznuti. To na našem jeziku na slovenskom, kako bi to pravo povoditi. Ili ćeš izgubiti pamet. Ajde ti to uvijek kažeš, on me odmahnu rukom. Nakon 2 mjeseca, dan prije ili kasnije nije bitno, dakle 24.11. dolazi Brzoja, meni moj subrat kaže, mi smo 3 gore na Žutu. Znaš je na Fratu u Međugorju, a ja onako istavio da nije Fraslavko. Pa otkud tebi to kaže? Sjeća se kad sam ti rekao, 2 mjeseca je bilo 20. rujna, ako Slavko nastaviš tako, ili ćeš u diku nebesku, ili će se nešto dogoditi. Stvarno, ti pogodi, ne znam, tako.
To je dakle, što se tiče Slavka, zaista njega je teško slijediti u to svemu što on čini. Evo već je 9-10 godina, brzo će biti kako je on se preselio u vječnost, ali ja se nadam da on iz vječnosti isto puno pomaže nam, ali i tekako nam nedostaje i koliko bi bilo, mislim, bogatstvo za nas za Međugorje, da je malo više pazio na sebe, da se čuvao, on je malo spavao, puno radio, puno molio i eto, možemo reći da se istrašio. Za kraljestvo Božje i stvar Božje. Znam da je puno patio zbog ovog stanja u provinciji, neslaganja sa biskupom i tako, ali što će biti to? I interesantno je da je biskup došao na spravo. Lijepo. Počeli smo emisiju po ti. Što želi Gospod sa ovima porukama nama, gledalcima i svima katolicima kazati? Mislim da je ovo za našu katoličku vjeru jedna velika milost, veliki dar. Doduše, nitko ne mora ukazano vjerovati. To je, rekao bi, ono nešto što mnogi učasnici kažu, dodatni motiv, impuls da ja budem uvjereniji, osvjedočeniji vjernik. Dakle, kako ne prihvatiti milost, odnosno, recimo, dar jedne majke, koja svome djetetu kaže ne jedan put, nego 101 put, drago dijete, budi dobar. Budi dobar, nemoj to i to raditi. Idi ovim sigurnim putem. Slušaj, budi dobar, vjeruj u Boga, molim se. I to djetetu ne dosadi, slušaj. Možda nekad dosadi, ali ipak zna, majka mu želi dobro. Dakle, ako nebo se otvara tako dugo, Gospod nam dolazi i ponavlja uvijek jedno te isto. Molite. Evo, i zadnja poruka, 7 rečenica. Iskoristite ovo vrijeme za svoju osobnu molitvu. A molitva te obnavlja, molitva te otvara, molitva te daje snagu, jakost. Kad se umorate, kad se tjeskavate, kad se žalostite, kad nešto ne ide u redu. Dakle, mislim da svaki koji je došao u Međugorje nije se isti vratio. Ili je odlučio biti bolji, ili je primio milosti i u životu se sve promijenilo, ili je možda, eto, nije prepoznao tu Božji glas, a mislim da je tu možda iznimka naprosto i takvi koji su se možda došli ovdje pa se razočarali. Možda je nešto razočaralo. Ja takve još nisam susreo, ali ako ima takvi, ne znam što ih može razočarati. Šta nam možete reći o međugorskim tajnama? Ima i 10. Ja. Međugorske tajne. To su događaji koji će se dogoditi na određenom mjestu, određeno vrijeme, točno znati kada, kako i gdje. Svugdje se Gospod pokazivala, spominjala je određene događaje koji su kao potvrda da se ona tu ukazuje. Potvrda za istinitost, autentičnost, da je Gospa tu zaista bila. Gospa je povjerila svim idiocima tajne. Nekima 9, a nekima 10. Ja mogu konkretno govoriti o Mirjaninim tajnama. Mirjana kaže da je njoj Gospa povjerila 10 tajni i ona je mogla izabrati svećenika koji će ih određeno vrijeme objaviti. 10 dana prije, ono što od Gospe je dobila kao nešto slično pergameni ili nekoj foliji, papiru, ali to nije od ove zemlje. To je tamo s druge strane u života, odnosno iz vječnosti što je Gospa je dala. Ona to ima kod sebe. Interesantno je da je to zaboravila za vrijeme rata u Sarajevu i prije koju godinu jedan uplaforac je donio sve njezine stvari i kad on to pogledala, nađe taj papirić. To je oblik ovako jednog dina 4 papira. Sve su tajne tu napisane, po redu, svih 10. Kad ga je pitala, pa otkud ste vi, svi znali da to meni pripada i što vas je baš ponukao da donesete to? Kaže, nešto je meni gonilo, znao sam da je tu tvoj otac stanovao, a i ti, i da nešto tu ima posebno važno da donesem tebi. Dakle, i tu se pokazao prst Božji. To sam baš rekao osobno i biskup. Dakle, te tajne će se dogoditi u određeno vrijeme. Ne znam kad. Zato i sama riječ kaže tajna. Kad bismo znali osim Mirjane i Gospe, kad bi ja znao netko drugi, već ne bi više bila tajna. Znao bi netko više još. Dakle, prve 3 tajne će
dvije tajne će biti opomene upozorenja. Kad se one dogode, bit će vezane za Međugorje, jer tu se Gospa počela ukazivati. Biće velika opomena upozorenja za Župljane. Oni su primili milost da im je Gospa došla i da je dovela more hodočasnika. Kako su ih primili? Kako su s njima postupali? Evo, svakome će biti jasno, svakome je danas jasno. Ali to će biti jedno veliko upozorenje. Jesu li Gospu prihvatili s vjerom i s nadom, ili su možda želili nešto drugo uposliti, obogatiti se? Ja sam je znao reći da sam bio ovdje 10,5 godina. Dragi moji Međugorčani i Pirkovčani, dobili ste veliku milost, kako malo koja župa na svijetu ima. Došla je Gospa, donijela je mir, blagoslov, sreću, blagostanje. Mnogi hodočasac će doći tu. Ali ako vi samo gledate materijalno, onda ćete ostati prazni. Materijalno prolazno. Ali ako vi duhovno sebe izgrađujete, pa Bogu zahvalite s duhovno, rastete od vjere, obraćate se, onda ćete imati lijepe kuće, sretne obitelji, umoće vam svega i bit će blagoslov Božji. Dakle, s blagoslovom Božjim sve to imajte. Sve to primajte. I da se vam Bogu zahvalite. Dakle, te tajne prve bit će opomene. Treća tajna je tajna znaka nepredukazana. Biće vidljiv, neuništiv znak. Znači onda materijalno. Ali tu ne možemo se proniknuti i shvatiti kako vidioci kažu. Čekamo što bude, ne želimo špekulirati kad će to biti, kako i kada. Slutimo da se vrijeme bliži, da je vrijeme blizu. Samo ovo stanje, kaotično, kriznom svijetu, daje nam do znanja naslutiti da se nešto mora zbiti i dogoditi. Kažem, ja ne želim nikakvu prognozu davati, ni s kakvim datumima špekulirati, nego budimo otvoreni i spremni. Ovo nam je vrijeme Bog darao kao vrijeme milosti, kao vrijeme u kojem se mi moramo obratiti. Ako je čovjek obraćen, ako je spreman, to je najvažnije. A kad će nešto biti, kad će se dogoditi, on je učinio što od njega Bog traži. On je spreman da se susretne s Bogom, s Isusom u 4 oka. Mislim da je to najvažnija poruka ovih ukazanja Međugorja. Lijepo ste kazali da treba staviti Boga na prvo mjesto i poslije će sve stvari biti na pravo mjesto. Da, upravo. A to znači da mi je Bog najvažniji. Da mi je najvažnija misa molitva. Da mi je najvažnije da sam ja u miru sa svima i da činim dobro ljudima. Ako mi je Bog prvi i u srcu i ja sve ljube prema njemu radim, onda će mi sve drugo biti. Onda će imati vremena za rad i sve će mi nasuditi. Ako ja Boga stavim na drugo mjesto ili ga zaboravim, onda nema reda, čovjek postaje nezadovoljan, nesretan, ne može nikada svoj posao na vrijeme obaviti. I onda nije onakav kakav ga Bog očekuje. Ne čini volju Božju. Zapravo, kad mi je Bog na prvom mjestu, to znači da mi je volja Božja ono najglavnije. A volja Božja je za mene, za svakog onog, da otvorim svoje srce, da dopustim Bogu, da me voli i da me učini sretnim. Pa ja često razmišljam u zadnje vrijeme, zadnje mjeseci, pa i godina mogu reći, i stavljam to posebice ljudima na srce. Pa nitko od nas sebi veću sreću, veće blagostanje može imati od Boga. Pa Bog je sami bogatstvo, sreća, radost, neopisiva, neuništiva i sreća, vječnost, rad. I to Bog želi da mi živimo ovdje. Kad ja kažem, Bože, bude tvoja volja, samo s mojom obitelji, s mojom djecom, pa pošalje sam ono što je najveće razrešenje za njih. Kakvi su vaši osjećaji kad znate da ste odabrani za objavu međugorskih tajna, odnosno da li se zbog toga i vaš život promijenio? Ja gledajte, to je jedna posebna milost. Ja s tim nisam računao zbilja. Uvijek kažem da sam ja u Međugorje uletio kao Pilat u vjerovanje, dok neki imaju drugčije mišljenje. Kad će sve tajne biti znane. Rekli su mi najprije drugi da mi Mirjana izabrala za te tajne. Ja sam mislio da se šale i govorio sam nije s tim šale se. To su ozbiljne stvari. Kad mi Mirjana rekla, pa dobro, zašto ti baš meni i tako, zašto baš ja i to, u redu, nisam se puno pitao, ali mogu reći da me obuzela posebna radost, jedno zadovoljstvo, eto, da mogu ja biti u službi
tako rekući, ovog jednog velikog događaja. Bogu sam zahvalan i uvijek sam volio Gospu i svoju vjeru i svoje zvanje, ali ovo mi daje još više poslijeka da sam neumoran u širenju poruke evanđelja, jer zapravo za mene su međugorska ukazanja, potvrda evanđelja, življenje evanđelja i oživotvorenje tako rekući evanđelja. Zato sam Bogu zahvalan, evo da se ukazanja dogodila i da sam svi ja malo dao napisati, nekoliko knjiga sam o tome napisao i pogotovo primjere života, da ljudima pomognem i potaknem ih, evo da postanu drugčiji, da žive savjesnije, da žive bez grijeha, tako Boga proslave, jednom će i Bog za to se nagraditi. Dakle, puno se toga u mom životu promijenilo. Ja sam tu baš među naučio da svaki dan čitam Sveto pismo i to sam prije činio neredovito kao recimo sada, od kad se Gospa ukazala. Moline, krunice, shvatio sam veličinu i dar i milost krunice same. To je moćno sredstvo za svakoga tko želi više Boga ljubiti, imati snage, biti strpljiv i s ljudima postupati s ljubavlju. Kako će se te tajne objaviti i kako se vi na to pripremate? Pa neke posebne pripreme nemam. Sveta misa mi je kao vrhunac moga svećeničkog života, kao što je to vrhunac za svakog jednog vjernika. Dakle, molim, spreman sam dok drugima govorim sam, pitam sam sebe, jesam li ja to već ispunio što drugi tražim, što Bog od mene traži. Neke posebne pripreme ne treba. Ako se svaki dan čovjek moli, obraća se, prima s njim, živi, mislim da je to najbolja priprema. Dakle, 10 dana prije Mirjana će mi dati na papir, ja ću pročitati tajnu, onda ćemo 7 dana zajedno postiti, moliti i 3 dana ćemo imati prilike objaviti svijetu i gradu svima, to i to svima dogoditi tu i tu na tom mjestu. Mnogi govore da se vrijeme povrljiva sve bliže. Što kažete vi na to? Pa već sam rekao, čini mi se da je ovo vrijeme jako ozbiljno, jako krizno. Nikad čovjek nije bio nesretniji, nezadovoljniji, nikad bolesniji, nikad griješniji i misli da nebo bi trebalo intervenirati. Je li ta intervencija preko ovih tajna? Ne želim s time špekulirati, ali sam uvjerenja da su ovo dani našega duhovnog čišćenja, naše odluke za Boga, dani obraćenja, dani molitve i to prave intenzivne. I to nam već samim tim sve kaže. Kako Međugorje pomaže danas ljudima? Što Bog preko Gospe čini? Koje su ti plodovi Međugorja? Dakle, plodovi Međugorja su veliki i neizmjerni. Samo Bog zna što u pojedinim dušama izvodi. To je bilo na 1000 obraćenja, na milijune ispovjedi. Tu se ljudi susreli s Bogom, promijenili život. 1000 ozdravljenja. Recimo, kad jedna osoba, to često spominje, Colin Miller, slušao sam nedavno u Americi kako daje svjedočanstvo. Dolazi u Međugorje, imala je tumor na mozgu. Liječnici već prognozirali čak, neće reći dan ili mjesec, nekoliko mjeseci da će živjeti. Ona je puno pomagala prognanicima za vrijeme rata. I žarko je žena imala da dođe u Međugorje. Da samo bude na brdu ukazan, da se Gospa ukazala. Ispunili su joj tu želju, došla je u Međugorje. Bio je problem kako nabaviti kartu za obitelj, jer je skupo koštalo, lijekovi su je skupo koštali, ali Bog se pobrinuo preko dobrih dobrotvora. I ona je došla tu i bila i kaže, moja se žena ispunila. Nosite me sada u crkvu. U crkvi za me svete mise prije pretvorbe, ona je čula ove riječi. Kćeri moja, predaj se sada potpuno Otcu nebeskom. Kćeri moja, predaj se sada mome zarodniku Duhu Svetom. Ma predaj se mome Sinu Isu Hristu, koji se sada za sve vas tu žrtvuje. Ona je, kaže u srcu, rekla, zavapila, da potpuno i poslije se predaje. Te riječi predanja, žive, duboke, osvjedočene vjere, učili su to da je Isus odveo za te svete mise. Dok se može obzvati tijele kraj. Imam još jedno pitanje naših gledalca i vas pitam kao svećenika, šta ako se neko dolazi, malo gubi vjeru ili dolazi u depresivna stanja ili ima problema s tom, šta bi mu preporučili? Činjenica je da su ljudi danas mnogi u krizi.
Kriza, to je jedna grčka riječ, znači odluka. Nešto što je do sad išlo svojim tijekom više ne ide. Treba nešto mijenjati. Kriza je poziv da ja pokušam naći jedan izlaz. Nešto što će mi pomoći da se ja spasim. Ljudi koji su tjeskovi, žalostni, imaju problema materijalnih svega, najbitnije je da imaju pouzdanje tvrđenja malo. Jedan je svećanin rekao, osoba koja je depresivna, mi kažemo hrvatski potištena, ona neka pokuša izmoliti očenaš kako Isus sam učinio. Da dadem slavu Bogu, hvala. Bože, ne se sveti tvoje ime u meni, ovako tjeskom, depresivno. Neka tvoje kraljevstvo pravde, ljubavi, mira, sreće i zdravlja dođe sada u moje srce. Stanju u kojem se sada nalazim. Neka bude volja Božja tvoja sa mnom, sa mojom depresijom, sa mojom potišnošću, sa mojom mukom koju imam. Budite sigurni, ko to s vjerom, s potpunim predanjem, s ljubavi izmolim, njemu više ne smeta depresija, niti potišnost, niti neka tjeskova. Može nositi koji ga neće više prestati problem. Ljudi su zatvoreni, samo misle na se, meni je teško. Pa daj pomislimo da i drugima isto nije lako. Da i drugima još teže koji patnje. Sveti Petar će reći, ma mislite, braćo, kad ste u patnjama i kušnjama, da i vaša braća još veće i teže kušnje prolaze. Odmah će nam biti vaše. Odmah ćemo vaše podnijeti svoje patnje muke. Dakle, imate čvrstu vjeru i pouzdanje. Reći, Gospe, evo te moj život. Ja ne mogu zaboraviti jednog gorčasnika koji je rekao, problem je bio kad Gospa kaže otvorite se. Pa znam što znači otvoriti prozor, što znači otvoriti vrata. Pa ja na brdu ukazujem, molim, kaže, Gospe, ja ne znam šta to znači. Ali evo ti moje srce, evo ti moj život. Radi mi što hoćeš. Pa znaš li to nije tis. Pa će meni Isus dati novo srce i svoga duha. Tako i bilo. Ja sam tako savršen i sreće osjetio, kaže, kad mi god dođe problem poteškoća, potištenost, depresija, Gospe, gdje si? Evo ti nas sve. Moja depresija, moja muka, moj život, moje srce i radi što ćeš. Ona ode Isusu i zamoli Isusa. Meni se daje radost, sreću. Više nije mi depresija problem. Hvala vam za ove lijepe riječi, ali vjerovatno je ljubav, dobra djela su tista, više ih dajemo, više primamo. Točno, ja, možemo reći da je to plod Međugorja. Dakle, čovjek kada shvati, ma Bog me voli, ima samo svoj plan i želi da budem svet. Ja uvijek stavljamo da časticama na kraju, na srce, posebnu poruku. Gospa kaže, želim da svatko od vas, kada dođe meni u raj, dođe s velikim darom. A to je dar svetosti. Dar poštenja, dobrote, milosrđa, ljubav. Sve je to svetost. To je red u ljubavi. Kad ja ljubim Boga i svoga brata i sestru, ja mogu biti svet. Kada volju Božju vršim i kažem, moj život je volja Božja, kao što je bio život Gospe. Dakle, to je vjera, ljubav i nada. Sve uključeno. Dakle, to pomaže meni i pomoći će drugima, ako tako živim. Dakle, činimo djela ljubavi, koristimo svaki minutu, trenutak, da pretvaramo ovaj trenutak koji živimo u trenutak spasenja za sebe osobno i za svoje braće i sestre. To rado stavljamo hodočasnicima, naši sekarima, želimo. I vašim ovdje, slušateljima, gledateljima, želimo reći. Nemojte nikad gledati i pitati se ako vas probleme i muke snađu, ko će izdržati. Ma Bog ti da snage. Bitno je da moliš od Boga snagu. Bože, daj mi snage za ovu minutu, za ovu sekundu. Daj mi snage za ovaj trenutak, da ga izdržim. A što će biti sutra? Što će biti za 5 minuta? Ne zanima me. Znam da je moj Bog samo trajan. On je na mene mislio o vječnosti. U vječnosti sam ja bio u planu Božjem. Jer za Boga nema budućnosti, nema prošlosti. Za njega je vječnost sada. Ako je tako, pa meni se ništa ne može dobiti ni jedne sekunde, niti 100 sekunde. Ko to može zamisliti? A da Bog to ne zna. Ako sam ja njegovo ljubljeno biće, ako on za mene poslao sa Kristom, da umre i proli zadnju kap krvi svoje, iako je još poslao Isus Gospu svoju majku, da bude sigurno svoje spasenje, pa to je onda sreća i radost. Dakle, Bože moj, daj mi snage za ovu minutu, za ovaj trenutak. Tako ako molimo za svaki trenutak, mi ćemo biti najsretniji ljudi. I mi ćemo onda Boga svojim životom proslaviti i Bog nas. Ja želim
obilje Božje blagoslova, po zagovoru moćne zagovorice naše majke Marije, svima onima koji budu slušali i neka im pomogne da barem malo budu bolji. Bolji danas nego jučer i bolji sutra nego danas. Odnosno sveti danas više nego jučer i sutra, inače da svi naćivaju i slaviti Boga kroz svu vječnost. Zazivam Božji blagoslov na sve i želim svima svako dobro. Neka dobro se. Šta vama znači sveta misa kao svećenikom? Sveta misa je nešto najdragocjenije i najžešenije naše svetovi. Samo naša katolička crkva, odnosno pravoslavna crkva i crkva, ako ih ima, koja je u zajedništvu s našom crkvom, ima Euharistiju i svetu misu. Nema crkve bez Euharistije. Nema istinskog vjernog katolika bez Euharistije. Bez tih milosti kojima se hrani jedan katolik u svetoj misi. Stoga ja kažem, ništa veće, uzvišenije, ljepše, plemenitije, svetije ne može jedan vjernik, jedan svećenik Bogu dati od slave svete mise. Sveti Petar kaže, svi smo mi kraljevsko svećenstvo. I vi koji me slušate, vi ste kraljevsko svećenstvo. Mi smo ministerijalno, službeno svećenstvo, a svi smo kraljevsko svećenstvo. Bog nas je svi pozvao. Dakle, mi slavimo se. Mene boli kad čujem da neko kaže, u Njemačkoj bio sam 8,5 godina i više koji dan, kad oni kažu, velečasno hoćete mi čitati svetu misu. Ich möchte eine Messe bestellen, da se ne mese lesen. Ma misa se ne može čitati i govoriti, misa se slavi. To je slavlje. To je slavlje. U svetoj misi ja Boga hvalim, slavim, zahvaljujem. Ma sveta misa je kalvarija, agonija Isava na križu i uskrs u jednom svetom. Dakle, bez mise nema nam života. Jedna misa je kadra spasti sve ljude. Jedna misa sveta priča se kadra učiniti nas svetim, blažanim. Ja gledam toliko hodočasnika u Međugorju, nigdje policajca sve ide sređeno i ja vjerujem da i najveći što nas vodi, da je sve tako kako treba je Gospa koja se uređiva. U svakom slučaju. Gospa je naša majka, evo, koja želi da mi budemo njena sretna djeca. Ona je znala na tolikim mjestima plakati, u Međugorju je plakala, što mnogi danas zaboravljaju. Dakle, ljudi su danas zaokupljeni materijalnima. Čeznu svi da budu sretni na svoj način. Nažalost, bez Boga. Nema sreće bez Boga. Nema istinske prave slobode bez Boga. Nije sloboda u tom da ja mogu raditi što mi padne na pamet. Nego je sloboda u tom da ja znam izabrati od dobroga i još bolje. I upravo tu se pokazuje naša sreća i naša radost. Zato mi je žao da mnogi danas tapkaju u mraku, a Gospa je došla za nas da živimo kao djeca svjetla, kao djeca radosti, kao djeca Božja. Da li je po vašem mišljenju bitno da mlad čovjek u ranoj mladosti čezne za Bogom, odnosno da ga zavoli? To je presudno. Ako obitelj ne dadne djetetu, majka s novim mlijekom, majčinski, ne dadne svom djetetu vjeru i predanje, teško će to dijete naučiti što je to ljubav, što je to predanje, što je to vjera. Dakle, od malih nogu treba dijete zavoliti Boga, treba ga roditelj odgajati u tom smislu. Mnogi roditelji kažu, kad dijete odraste, onda će se odlučiti da li će ga krstiti ili ne. Što bi vi rekli takvim roditeljima? Tu se roditelji varaju. Što bi dijete trebalo čekati? Zašto bi dijete trebalo kažnjavati da čeka, da se sam odluči? U kakvom će ozračju rasti? Što će, koga će slušati? Pa mi vidimo danas televizija, knjige, to bezbožno društvo koje se stvara. Europa je postala već bezbožna, nažalost. I čekati to vrijeme da me to vrijeme odgaja, ne. Roditelji nemaju pravo tu. I griješe jako puno ako tako misle. Djetetu treba odmah dati dar, odnosno dati ga krstiti, da se već Božji život u njemu nastani, a onda dijete odgajati, da shvati što je primilo i kako treba živjeti. Tu je pravi odnos naš prema djetetu i ljubav naša prema djetetu. Vjerojatno se i roditelje ne zaveda da su čuvari duša njihovih djeca.
Nažalost, mnogi roditelji zaboravljaju na to. Roditelji su pozvani da budu prvi odgojitelji svoje djece. I što je prije moguće, to je bolje da djecu dovedu Bogu, Isusu, onda će manje briga i muka imati svima kasnije. Primijetio sam da ima roditelja koji su kršteni, pa svoje djece ne krste. Šta mislite, zašto? Nažalost, takvi roditelji isto griješe. Oni moraju znati, bez krštenja nema spasenja. Bez krštenja, to je Isus sam rekao, neće izravno vidjeti gledati Boga. Zato je potrebno da to roditelji shvate i da svoju djecu krste. Jer je time već dijete na neki način Bogu posvećeno, Bogu se njemu nastanio i Božji duh će kad tad djelovati. Samo dijete treba rasti u takvoj atmosferi, u takvoj klimi koja će mu pomoći da se klica vjere u njemu razvije, da on živi. Šta bi katolicima značio križ? Križ je znamen spasenja, jamstvo spasenja. Bez križa nema spasenja. Jednostavno križ je onaj najslađi znak u našoj vjeri. Bog ga je izabrao i učinio ga žrtvenikom. On je pravi ljubavi koja oslobađa, koja nas prima, preporađa, oprašta i spasava. Kažem ja uvijek da je u križ zinula svu svoju patnju grijeh, a nebo su svoju ljubav. Dakle, u križu je, tako reku, sva naša bijeda i ljubav Božja koja tu bijedu preporađa, ozdravlja i spasava. Kako mišljenje imate o nebračnoj zajednici? Misliš civilno? Da. Jer misli o njeni muškoljubicima? Ne. Nebračne zajednice. Dakle, zajednice koje nisu od Boga tražile blagoslov u crkvi su zajednice u kojima nema milosti Božje, koje ne žive po Božjem zakonu. Ako nema većih zapreka, neka se svi takvi uteknu u brate svećeniku, da ih blagoslovi i da onda sklope sakrament ženidbe u crkvi katoličkoj. Onda će biti dionici svi milosti koje Bog dijeli u tome sakramentu. Nek se mnogi ne igraju kako danas mnogi misle, pa ništa to nije, pa po čemu je on sveti blagoslovi. Stanje teškog grijeha je u zajednicama koje su samo civilno sklopljene ili te, tako rekuć, nebračne. Ili uopće nema nikog sklapanja, nego žive onako na divlje muškarac i žena. Oni time javno griješe i sebe isključuju od svih milosti koje crkva nam daje, a onda mogu se isključiti i od vječnosti. Neka vode o to računa i neka to znaju. Nema za mene veće sreće nego čuti da moja djeca žive po istini. Vjerojatno ovaj stavak tam dosta znači. Za roditelje najvažnije evo to da su im djeca, kako kažu, zdrava, a nije ni to najvažnije. Najvažnije da su djeca Božja, da s Bogom računaju, da s Bogom žive i da su roditeljima zahvalni. Ali dijete koje stvarno ima vjeru i roditeljsko vjeru odgojili, pa makar bili možda ponekad i strogi, ali u strogost mora biti ljubav, u dobroti, u nježnosti, bit će zahvalna djeca. I djeca će isto biti zahvalna njima. Neće ih nikad zaboraviti. Međugorje je po mom mišljenju najveće hodočašće na svijetu, inače neuradno, ali ima ljudi hodočašće sa cijelog svijeta. Da, recimo Fatima Luz, velika hodočašća mjesta, još neka druga diljem svijeta, ali samo za naše vrijeme, jer su tu ukazano što je aktualna, mnogi ljude privlače. I tu su milijuni doživjeli nešto posebno, veličanstveno, blažno. I tako mnogi su mi rekli, pisali su svojim knjigama, mi ne bi mogli razumjeti sadašnji svoj život, molitveni život, obiteljski život, bez Međugorja. Moja obitelj spašena. Mladi će reći, Međugorje je čud za mene, ono me je spasao. Jer sam živio bez smisla cijeli života, ovdje sam ga našao i zato sam Bogu zahvalan. Možda bi napomenuli koje knjige ste sve napisali? Moja prva knjiga je Zov kraljice mira. Zato sam napisao primjere 1-2. Onda sam napisao Vrijeme i milosti. Pa sam napisao najnoviju knjigu o molitvi. Kako danas se moliti, kako Boga hvaliti, slaviti. I sad spremam isto još 2-3. Mogu se ove knjige dobiti, naručiti u
ja ovdje u Međugorju mogu se dobiti. Možda bih vas zamolio za sve naše gledalce koji nas gledaju, kako pravo živjeti Marijine? Jednostavno. To su poruke evanđelja. Dakle, da ja činim dobro svakom, da s Bogom uvijek računam, da mu dam prvo mjesto u svom životu, da živim kako Bog od mene traži. Po Božoj volji. Dakle, strpljivo podnosim sve one udarce životne koje imam, koje me snalaze, križeve koje mi je pravizna zadjelila, da ih strpljivo nosim. To je put. Dakle, put radosti, put vjere, put ljubavi, put milosti. Šta bi na kraju preporučili našim gledateljima emisije Pot puti, putevi na srce stavili na kraju emisije? Naravno, već sam to skoro rekao, mislim da je govor, već je naš razgovor završen, ali stavio bi. Dakle, koristimo svaki trenutak života koji nam je Božja pravidnost nadijelila i pretvarajmo ga u trenutak spasenja za sebe, za svoje braće i sestre. Molimo Gospoda da nam dadne snage da ovaj trenutak živimo. Da u ovom trenutku njega slavimo i hvalimo, da se za njega odlučimo. Vrlo je bitno odlučiti se za Boga. Bože, odlučujem se za tebe. Tko se odluči za Boga, za Isusa, njemu smrt ništa ne predstavlja. Isus jače je bolesti, jače je smrti. Čovjek svim živi, svi smo živi. Budimo uvijek povezani s Bogom. Izbjegavamo svaki grijeh, svaku napast i svako zlo. Činimo dobro svima. Evo ovim riječima još jednom zahvaljujem evo na ovom razgovoru i ovom tebi su, brate, ali i pozdravljam sve ove gledatelje, slušatelje i neke Bog blagoslovi prati i čuva, da se svi nađemo u jednom raju i Boga slavimo bez prestanka. Hvala lijepo. Gledalci emisije Pot puti putevi po Hrvatskoj su izabrali za gosta fra Petra Ljubića, a rado sam da imamo tako dobre gledalce. Ja vjerujem da smo povezani u duhovnoj molitvi krunice i da ćemo zajedno biti kao jedna porodica. Iz srca bi se vam zahvalio fra Petra da ste bili gost u emisiji Pot puti. Neka vam dobri Bog naplati u vječnosti za sve dobro što činite nam malim ljudima. Puno vam hvala, Petar, da ste bili sa našim gledalcima emisije Pot puti. Sve lijepo pozdravljam iz Međugorja i vama želim svima sve dobro na vašim životnim putima. Hvala Isus i Marija. Uvijek. Hvala lijepo. Molitva je put do Krista, do istine i života. Iz nje raste mudrost čista, ljubav, spokoj i ljepota. Moli, moli, samo moli, molitvom se srca čiste, moli, moli, uvijek moli, molitvom se misli bistre. Moli, moli, samo moli, molitvom se srca čiste, moli, moli, uvijek moli, molitvom se misli bistre. Molitvom se misli bistre.